Na fakultetu elektrotehnike i računarstva često nas iznenade novitetima koji pokazuju da taj fakultet drži korak sa sličnima u svijetu. Nedavno su tako pokrenuli i projekt izrade nanosatelita za mjerenje elektromagnetskih emisija iz zemlje i svijeta. Više o tome i samom projektu reći će nam dr. Josip Vuković, dobar vam dan. Dobar dan. I Dario Bojanjac sa FER-a. Dobar vam dan. Dobar dan. Tko je došao na ideju i u principu o čemu se točno radi? Pa nekako sva sveučilišta u svijetu manje više u zadnje vrijeme počeli su raditi na malim satelitima i nekako kako bi pratili korak sa svijetom došli smo na ideju da zapravo pokrenemo izgradnju jednog malog satelita. A što taj mali satelit radi? Kako to funkcionira? To je zanimljivo pitanje. Mali satelit radi ono što mu zapravo mi kažemo da radi. Na neki način obavljat ćemo jednu dosta ekološki zanimljivu temu. Mjerit ćemo emisiju svjetlosnog zagađenja sa Zemlje u svemir, zapravo gledati što mi zračimo ostatku svemira. I što onda s tim podacima? Pa te podatke potom obrađujemo. Možemo raditi analize o to prelasku rasvjete u svijetu sa klasične, znači nekakve natrijeve fosforne na led rasvjetu. Odnosno promjenom temperature svjetlosti možemo vidjeti kako se zapravo tehnologija u svijetu za rasvjetu javno mijenja. I koliko jedan takav projekt stoji i koliko on dugo traje uopće? Pa, takav projekt zapravo je vrlo kompleksan. Njegova cijena je od nekoliko stotina tisuća eura, sve skupa, ali zapravo njegova poanta nije samo ovo, znači neki znanstveni rezultati kojih će biti, nego stjecanje znanja iz područja svemirskih tehnologija koje do sada u Hrvatskoj nije postojalo i nadamo se da će u ovom projektu kroz studentski rad, kroz suradnju sa većim brojem i profesora se doći do našeg rješenja, odnosno satelita koji će uspješno slati podatke. Tko sve sudjeluje na projektu? Koliko vas je u timu? Da, to je jako velik tim. Zapravo prijavili smo projekt na Hrvatskoj zakladi za znanost u kojem sudjeluje 11 znanstvenika sa fakulteta. Službeno sudjeluje na projektu, ali sudjeluje još puno asistenata i profesora sa drugih zavoda. A cilj projekta uključuje što više studenata. I zapravo imali smo veliku radionicu prošli tjedan na kojoj je bilo skoro 130 ljudi, ogromna količina studenata koja nam se poslije javila da bi htjela raditi na projektu. Nekakvih 50 studenata će raditi na raznim poddijelovima velikog projekta, to jest izrade satelita. Tih 50 studenata, pretpostavljam, bit će najbolji od najboljih, je li tako? Pa jesu. Znači, mi nama su se javili studenti i nižih godina fakulteta i viših godina. Ovo je projekt koji traje više godina, znači 4 godine, a nama trebaju ljudi koji mogu odmah krenuti raditi, to su oni viših godina, ali treba će i ljudi koji će za 2-3 godine i dalje raditi na projektu, to su studenti nižih godina fakulteta koje ćemo mi ajmo reći usmjeriti u ovo područje. S tim ciljem je i osnovan predmet na fakultetu uvodu aerosvemirske tehnologije koji kreće sljedeći semestar po prvi put, pa se nadamo da ćemo proširiti znanja iz ovog područja. Kakav je za sada interes, što se priča po hodnicima? Pa ne samo da se priča, nego radili smo lijepe majice, Nebo više nije granica FER, sad tako nije da samo ljudi pričaju, nego ih hodaju tim majicama po fakultetu. Mislim, interes je jako velik, studenti nam se javljaju svakodnevno na mail, imamo našu Facebook stranicu radiokomunikacija na kojoj možete vidjeti puno informacija o tome, imamo web stranicu Zavod za radiokomunikaciju na kojoj možete vidjeti još više informacija o našem satelitu. Mislim, možemo vidjeti jedan veliki interes koji se očituje u tome da ljudi dolaze, pitaju, šalju mailove, razgovaraju na forumima, zatvorenim grupama, tako da, mislim, satelit je jedna zanimljiva tema koja dosta odudara od nekakve standardne fakultetske ponude. Dakle, mislim, od toga da nešto učiš na nekom predmetu i polažeš ispit, do toga da zapravo možeš napraviti nešto, ćeš poslije postati u svemir. Dakle, a kad ga šaljete u svemir i koja je procedura što se toga tiče? Pa, lansiranje je nekakva kruna rada dozadašnjega. Ono će doći na red za jedno 3-4 godine. I lansiranje se odvija tako da postoje tvrtke koje skupe više takvih manjih satelita. Znači, mi ovdje govorimo o satelitu koji će biti dimenzija 10x10x10 cm, težina nešto preko 1 kg. To su mali sateliti, znači istraživački, i više takvih se objedini na jednom mjestu i pridoda nekom glavnom teretu velikih raketa koje idu u orbite koje su predviđene. Tako da mi ćemo vidjeti s kojom ćemo raketom biti lansirani i s koje lokacije kad se bude bliže datum i vidimo koja nam orbita bude najviše odgovarala. I što jednom kada je satelit u svemiru, koji mu je životni vijek?
Pa prvo, nadamo se da će raditi, da će završiti gore, to je prva stvar. Ovakvi mali sateliti, dakle, rekao Josip, to je 10x10 cm, nije to preveliko, jel? Šalju se na 650 km, tu će orbitirati 2-3 godine dok ne izgori u nižim slojevima. Pa recimo, nadamo se da će 2-3 godine kao prosječan životni vijek takvih malih satelita. Studenti koji studiraju na FER-u, u principu oni ni ne traže posao, posao njih čeka jednom kada završe fakultet, jel tako? Tako je, ponosni smo to. Pa koje su neka znanja i veštine koje onda ovakva iskustva, to jest ovakvi projekti, što dobivaju sa sudjelovanjem i što onda nose kasnije na tržište rada sa sobom? Pa najprije ću reći da ovaj projekt kompleksan što se tiče različitih dijelova i podsustava satelita. Znači, mi imamo od napajanja, znači mogu se ljudi baviti energetskim pitanjima. Od mehaničke strukture do pitanja toplinskih računica, komunikacijskih sustava, zemaljske postaje koje mora primati takve signale, upravljanje orijentacijom satelita u svemiru, snimanje zemlje, povezivanje svih tih elemenata satelita na centralnu jedinicu i programiranje upravljačkih kodova. Tako da širok je spektar znanja koje studenti mogu steći i sa kakvih profila mogu doći k nama. A kasnije to mogu bilo upotrijebiti radom u nekoj većoj tvrtki gdje su se naučili raditi na velikom projektu, bilo osnovati svoju tvrtku i krenuti u vode visokih tehnologija sa primjenom u svemiru, jer možemo vidjeti da je danas ekspanzija zapravo tog svemirskog područja i puno je malih tvrtki, pogotovo u Europi, koje se osnivaju u tom području. Mm-hmm. Što je sa sveučilištima koji su možda konkurencija? Možemo li mi učiti od njih ili je ovo nešto što je samo naše, o čemu će oni učiti? Pa, ovakve stvari jesu krenule na stranim sveučilištima i nekakva naša ideja je došla da recimo Swiss Cube-a koji je lansiran na EPFL-u prije skoro 10 godina. Skupljamo njihova iskustva, razgovaramo s njima. Na radionici koju sam spomenuo bio profesor Adriano Camps iz Barcelone koji je lansirao nekoliko satelita, već u svemiran će nam biti velika pomoć. Dakle, kad se nešto ovako krene, nije poanta krenuti s početka, poanta je izgraditi to što mi radimo na znanjima drugih i to ćemo iskoristiti. Je li možda onda u planu i neko gostovanje stručnjaka sa stranih sveučilišta? Tako je, znači mi smo imali prvu radionicu gdje smo imali predavača iz Barcelone s Politehničkog sveučilišta i drugog predavača iz tvrtke, jedne od tvrtke koje lansiraju satelite iz Nizozemske, koji su nam rekli nekakve probleme koji se možda ne mogu pročitati u člancima na internetu i nego se baš treba iz prve ruke čuti, znači s čime se susreću ljudi koji kreću u takav jedan pothvat, mogli bismo reći, i na tome ćemo znači temeljiti naš put kako doći do konačnog satelita. Put ka svemiru. Recite mi još samo za kraj, jeste li osmislili ime satelitu? Da, naravno, FERSAT. FERSAT. Hvala vam najljepša na dolasku u Studio 4. Hvala vam.